Evo, hvala svima i hvala što ste došli na ovu našu tiskovnu konferenciju, ali više od toga na prezentaciju nečega što je u biti možda i najvažniji dio našeg programa za izbore koji dolaze. A to je gospodarski program. Kada smo predstavljali mjere koje se tiču naših umirovljenika i kako povećati penzije na 750 eura, kada smo predstavljali mjere koje se tiču besplatnih vrtića za sve, našeg plana za stan, za bolje i priuštivo stanovanje u Republici Hrvatskoj, ono pitanje koje ste s jedne strane postavljali vi, ali i građani kada smo s njima razgovarali, je uvijek bilo sve to super, ali otkud novac za to? E pa ovo je odgovor na to pitanje. Otkud novac? Od toga što znamo zaokret, od onoga što je danas u Hrvatskoj trend, a to je niz potplaćenih, nekvalitetnih radnih mjesta, prema novom, modernom gospodarstvu koje počiva na inovacijama, koje počiva na viziji, koje počiva na ideji i koje u konačnici donosi bolje plaćena radna mjesta. A kada imamo jače i bolje gospodarstvo i bolje plaćena radna mjesta, onda rast proračuna nije samo rezultat inflacije. A danas u Hrvatskoj se upravo to događa. Namjerno smo ovom programu dali ime 3x3, ne samo zbog očitih košarkaških aluzija, već i zbog činjenice da ga treba podijeliti u dvije grupe. Jednu koju možemo napraviti odmah, sada, odmah nakon izbora, u vrlo kratkom roku i koja već u tom vrlo kratkom roku može donijeti super rezultate, a o tome će govoriti kolega Branko Grčić, i drugu, dugoročnu. Onu koja je potrebna zbog ove stvarne transformacije Hrvatske. Naša ekonomija se danas u velikoj mjeri zasniva na sreći. Da, na sreći. Na sreći što se Hrvatska nalazi na savršenom mjestu na kugli zemaljskoj, na sreći što smo blagoslovljeni fenomenalnom obalom, suncem, morem, a ajmo mi razmisliti kako da toj sreći doprinesemo nešto drugo. A to su rad, to su vizije, to su ideje. I upravo kako iskoristiti taj rad, vizije, ideje, o tome će govoriti moj drugi kolega Josip Tica. A to su dugoročne mjere. Mjere koje u jednoj velikom dijelu počivaju na inovacijama. Inovacijama koje bi u Hrvatskoj trebale biti forte. Nisu to samo Tesla, Penkala, to je činjenica da smo jedna od rijetkih zemalja koja ima svoj antibiotik koji je ovdje izumljen, koji se ovdje proizvodio, Vegetu i tako dalje. A danas kao da smo zaspali. E upravo to, tu inovaciju koju Hrvatska, koji građani ove zemlje imaju, to želimo, znamo i možemo probuditi. I prije nego što predam riječ mojim kolegama koji su uvelike i zaslužni za izradu ovog programa, dopustite mi još samo jedan osvrt na našu trenutnu situaciju. Vlada je jučer u proceduru uputila rebalans proračuna. U odnosu na ono što je planirano prije samo godinu dana, danas su tu 3 milijarde, dodatne 3 milijarde eura, preko 20 milijardi kuna. Ja ne pamtim da smo radili toliko veliki rebalans. I sad pitanje vama, je li to rezultat neke sustavne mjere, nekog velikog zaokreta u gospodarskoj politici? Ne. To je rezultat samo jednoga, a to je inflacije koja je putem PDV-a napunila ovaj proračun. I onda ga naš cijenjeni Plenković, kao nekakav Robin Hood iz pakla, umjesto da ga sustavno ulaže u to da Hrvatska postane bolja, da naši umirovljenici ne moraju razmišljati o tome hoće li dobiti nekakvu jednokratnu pomoć ili jednokratni dodatak, dijeli samo u svrhu izbornog rezultata. A ja poručujem, prijatelju, neće ti proći. Hrvatska se načekala sustavnih rješenja i sustavnih mjera, a mi znamo kako ih donijeti. I zato sada prvo prepuštam riječ kolegi. Ova vlada je propustila, ja bih rekao, ili namjerno nije adresirala ključne promjene koje su se dogodile ovih nekoliko godina, pa ja bih rekao i cijelom njihovom, odnosno dva njihova mandata. To je nevjerojatna zapravo promjena u raspodjeli onoga što se stvara u državi kroz BDP.
Dakle, s jedne strane imate enormni rast profita, preko 80% realno, dakle bez inflacije, 80% realno u zadnjih 7 godina. Prihodi, kao što smo sad čuli, države, rastu 33% realno. A što s druge strane imamo? Imamo građane čiji dohodci to ne prate. Prije svega radnike, čije plaće su rasle svega negdje oko 17% realno u tom istom razdoblju. I mirovine koje su tek, evo, zadnjim velikim usklađenjem došle do nekih 10 do 12% realnog rasta. Znači, na samom dnu te zapravo ljestvice koja pokazuje tu preraspodjelu, užasnu preraspodjelu koja se dogodila u društvu. Imao sam prilike neki dan slušati i sindikate i znanstvenike, naše kolege, neovise stručnjake koji su jednako to potvrdili. Točno ovo što vam govorim. U takvim uvjetima neminovno se nameće pitanje kako taj kotač vratiti unazad. Kako unijeti više pravde i jednakosti u hrvatskom društvu? Kako kratkoročno pomoći radnike i umirovljenike da njihovi dohodci ostanu zapravo zalog budućnosti, a ne strah i neizvjesnost? To je ključno pitanje u Hrvatskoj u ovom trenutku. Sve to podgrijala je enormna inflacija ovih 2,5 godine, koja se kumulativno popela do 30%. I sam taj rast plaća i mirovina kroz usklađivanje koji se dogodio nije bio dovoljan da očuva realnu kupovnu moć tih dohodaka. Ono što ste mogli prije 2,5 godine kupiti za 100 eura, sada više ne možete kupiti. Možete kupiti 30% manje roba i usluga. To je ključna poruka. A nominalno, plaće i mirovine to nisu pratile. Istina, korekcijom minimalne plaće izvršen je određeni pritisak na rast manjih plaća, ali visoke plaće još su uvijek ispod razine vode, što znači da su realno pale u zadnjih 2,5 godine. To podaci neupitno pokazuju. Što je još stvar koja nije adresirana od strane ove vlade, ja bih rekao nije dovoljno adresirana? Ni plaće u javnom sektoru nisu pratile tu inflaciju, a nisu pratile niti plaće u privatnom sektoru. I kada sada sindikati o tome govore i iznose određene zahtjeve, vjerujte mi, ti su zahtjevi potpuno opravdani. Potpuno opravdani. Znači, ta polazna pozicija sindikata gdje traže rast plaća za 15% je potpuno opravdana, tek da bi se sačuvala kupovna moć tih plaća. A da ne govorimo da u uvjetima ipak određenog rasta koji se dogodio, je taj zahtjev možda trebao biti i koji postotak veći. I to je trenutna situacija koju imamo. I upravo zato se naše kratkoročne mjere usmjeravaju u tom smjeru, vodeći računa da je ova vlada propustila, ili bolje rečeno došla je do plafona, kada je pokušala sa promjenom čak 9 zakona utjecati na rast plaća u Hrvatskoj, a efekt toga je bilo 17 eura. Rast plaća potencijalni od samo 17 eura. Prema tome, ništa, nula, minimalno. Ustav poticanja, dakle, poduzeća koje isplaćuju više plaće stvaraju veću dodanu vrijednost. Na karti za mene je u stvari raspored, nazovimo to, kvalitetnih i dobro plaćenih radnih mjesta, dakle visoko kvalificiranih osoba u Europi, gdje u stvari plava boja pokazuje NUTS-2 regije koje imaju značajno veći udio dobrih radnih mjesta u odnosu na ova žuta, pa čak i zelena područja Europske unije. Nastavno na tu mjeru je li poticanje, dakle, neke rastezljive progresivne stope poreza na dobit, mi predlažemo još čitav niz mjera koje mogu u dugom roku pomoći poduzećima
da poveća, dakle, udio kvalitetnih radnih mjesta i da poveća na ekonomski održiv način. Dakle, broj ljudi koji ima visoke plaće i masu plaće. U tom kontekstu predlažemo tri mjere koje predstavljaju stvari strateški jedan veliki zaokret za hrvatsko gospodarstvo i koje se naslanjaju u stvari na tri točke. Prva je, dakle, izgradnja nacionalnog sustava inovacija i poticanje, dakle, investicija u smjeru djelatnosti koje stvaraju veću dodanu vrijednost, a takvim djelatnostima se stvaraju radna mjesta sa višim plaćama i takve djelatnosti naravno zahtijevaju više kvalificiranu radnu snagu. Druga stvar je poticanje investicija koje stvaraju, dakle, radna mjesta u ekonomski ispražnjenim regijama. Mi imamo 8 županija u kojima je broj stanovnika u zadnjih 20 godina pao više od 20%. Imamo 5 županija u kojima realni BDP u 20 godina uopće nije porastao nego je pao. Što u stvari frapantan podatak. I u tome kontekstu Hrvatskoj, dakle, nedostaje, odnosno taj prostor vapi za jednom ozbiljnom investicijskom politikom koja će usmjeriti, dakle, otvaranje radnih mjesta, otvaranje novih proizvodnih pogona i rasta sektora usluga u područjima koja su u ekonomskom smislu u Hrvatskoj najviše propatila ovih 20 godina. A treća mjera je maksimalno ubrzanje zelene tranzicije. Do sada se uvijek u Hrvatskoj doživljavalo da je zelena tranzicija neki zadatak kao domaća zadaća koju ne volimo raditi, a onda je došao ovaj rat i onda su se pokazali u stvari sve izloženosti kojim je izloženo hrvatsko gospodarstvo. Međutim, nismo sigurni da i dalje postoji svijest o tome. Ono što se događa kod ulaganja u zelenu tranziciju i kod smanjenja, dakle, energije koju trošimo po jedinici BDP-a i zagađenja koje stvaramo po jedinici BDP-a, događa se u stvari da se ulaže upravo ono što hrvatskom gospodarstvu treba. Ulaže se u nova postrojenja, ulaže se u opremu, ulaže se u sektor prijevoza i ulaže se u zgradarstvo. To automatski implicira investicije u taj sektor, to automatski implicira ne samo ekološku odgovornost hrvatskog gospodarstva, nego i puno veću razinu produktivnosti. Dakle, svih sektora koje se nabroju u hrvatskom gospodarstvu. Još jednom ponovim, dakle, tri mjere. Dakle, sustav inovacija i poticanje sektora koji stvaraju višu dodanu vrijednost. I poticanje investicija u ekonomski ispraženim dijelovima Hrvatske. Maksimalno ubrzanje zelene tranzicije. I samo za kraj jedna misa. Po meni ključan problem postojećeg ekonomskog modela Hrvatske činjenica što on biti razočarao očekivanje dominantnog dijela hrvatskog stanovništva. Dakle, struktura investicije kako Hrvatska ima, u stvari kreira potražnju, stvara radna mjesta koje u pravilu, kao što vidimo u statističkim podacima, domaće stanovništvo ne zanimaju u dobroj mjeri. Mi smo u 2022. godini imali 120.000 uvezenih radnika i još smo aktivirali 40.000 ljudi iz mirovine. To je gotovo 10% radne snage. Paralelno s tim, nam visoko obrazovani ljudi permanentno odlaze iz Hrvatske. Ideja cijelog ovog sustava, dakle, ulaganja u sustav inovacija, ulaganje u ekonomski ispraženje regije, vrlo jednostavna ideja. Jel? Omogućiti obrazovanim ljudima i ljudima, dakle, u tim ekonomskim, na neki način, izdanim regijama, da osiguraju svoju egzistenciju u onom mjestu, u onom gradu, u onom nasilju gdje žele živjeti. Ove branše, kako bi došli sa nečime što znamo da možemo provesti. Ali ono što je ključno, i tu bih se na trenutak samo vratio na nešto što je govorio Branko, a to je u dijelu koji se odnosi na porez na dobit. Ako ti ulažeš u svoje poduzeće, ako investiraš i ako dižeš radnicima plaće, ova država će ti uzimati manji porez. Ako s druge strane, poput hrvatskih banaka, guliš kožu, dižeš kamate na kredite, a držiš ih minimalne na štednju, e onda ćemo mi kao država uzvratiti istom mjerom i ogulit ćemo kožu tebi. Pa ako nećeš pomoći hrvatskim građanima i gospodarstvu da budu uspješni, onda ćemo ti mi uzeti novac, kao što su najavile Italija i Slovenija, i iskoristiti ga da pomognemo onima kojima je najpotrebnije. To je sukus. Ono što nam stoje kao resursi, iskoristiti do maksimalne mjere. Proste, ako sam vam dobro shvatio, hoćete reći da ćete nekima smanjiti porez na dohodak? Dobit. Ne, govorimo o porezu na dohodak. Ne, to je porez na dobit. Porez na dobit je porez
kojeg plaćaju gospodarski subjekti, okay. Porez na dohodak plaćaju građani. Ja znam razliku, dobro, hvala lijepo. Ali, gospodin Grčić je spominjao porez na dohodak, tako? U prvom dijelu, a kasnije je porez okay, na dohodak. Ok, ajmo razgovarati o tome. Koja je reforma poreza na dohodak? Hoćete li smanjivati ili povećavati stope? To nije jasno. Dakle, vrlo jasno smo rekli odmah na početku. U ovom trenutku su mjere koje bi išle na povećanje plaća kroz izmjene sustava poreza na dohodak iscrpljene. Iscrpljene su. Zašto? Zato što su one došle do svoje granice održivosti. U ovom trenutku, osim jedne mjere koja se odnosi na povećanje osobnog odbitka, sve druge mjere koje bi predstavljale intervenciju u porez na dohodak dovele bi isključivo do rasta plaća kod onih 2, 3 ili 4% najbogatijih. Koji najviše troše. Ne? Koji su najbogatiji i koji po našem ustavu moraju doprinositi sukladno svojim mogućnostima. Jer u svo dužno poštovanje, onaj kojim je plaća 700 eura i onaj kojim je plaća 7000 eura ne žive u istim uvjetima. Ili da pojednostavim, sve daljnje izmjene zakona poreza na dohodak honorirale bi Vujčića sa plaćom od 6000 eura, a ne bi honorirale bilo koga u Hrvatskoj radi za plaću ispod prosječne hrvatske plaće od 1100 eura, kojih je preko 60%. A to mi nećemo i ne želimo. Zato i predlažemo intervenciju u porez na dobit kojeg plaćaju gospodarstvenici. I u slučaju da ulažu u investicije i